Bog svima, LPS Ines ovdje i u ovom videu radim LPS modna revija. Najljepši LPS koji vam sviđa, glasajte dolje. Ne znam kako to da kažem. Tako da ne duljimo, možemo odmah početi. Prva je Valentina. Ako glasate za nju, napišite hashtag Valentina. Dalje je Ana. Ako glasate za nju, napišite hashtag Ana. Dalje je Keti. Ako glasate za nju, napišite hashtag Keti. Dalje je Mija. Ako glasate za nju, napišite hashtag Mija. Dalje je Zvijezdana. Ako ste za nju, napišite hashtag Zvijezdana. Zadnja je Mici. Ako glasate za nju, napišite hashtag Mici. Pa to bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Bok!